Isprva stižu rijetke snimke domorodačkog plemena koje je uglavnom skriveno unutar Amazone. Ovo povučeno pleme posljednjih je tjedana sve češće viđeno kako izlazi iz prašume u potrazi za hranom. Organizacije za ljudska prava ističu kako se sve više plemena suočava s humanitarnom katastrofom i to zbog uništavanja okoliša i nekontrolirane sječe šuma.